Dobar večer svima, pratite Dišpet u programu Televizije Dalmacije. Drago nam je da ste i ovaj utorak s nama uživo. Imamo tri zanimljiva gosta i tri zanimljiva priloga. Prvi nam je gost Tomislav Gabelić, sportski novinar, zatim nam u studio stiže nogometni trener Siniša Jalić, a iz Solina Siniša Vitez, gdje da ga stavimo u streljaštvo ili u tenis, sasvim je svejedno. Pripremili smo i tri priloga. Jedan govori o promociji knjige, zove se Petar Skansi, vizionar staroga kova, autora Tomislava Gabelića. Drugi prilog govori o proslavi 75 godina Hrvatskog dizačkog saveza i kluba dizača Utega Split koji slave 60. Jedan kratli prilog o šahu, županijsko natjecanje za mlade šahiste. Prije nego što nam u studio sjedne Tomislav Gabelić, pogledajmo prilog Sažnjana gdje je napravljena prije samo koji dan promocija njegove knjige, a to knjiga se zove, rekli smo, Petar Skansi, vizionar staroga kova. Naša kamera bila je prošlog tjedna u Splitu na promociji knjige novinara Tomislava Gabelića pod nazivom Petar Skansi, vizionar starog kova. Još jedan dobar razlog kako bi se okupila splitska sportska obitelj. Autor knjige, novinar Tomislav Gabelić, istaknuo je da je Petar Skansi u svojoj bogatoj karijeri, koja je trajala 41 godinu, osvojio čak 27 trofeja. Vodio je hrvatsku košarkašku reprezentaciju u legendarnom finalu protiv američkog Dream Teama na olimpijskim igrama u Barceloni 92. Na gripe je 1977. godine donio trostruku krunu kao trener, osvojivši državno prvenstvo, kup i europski kup Radivoja Korača. U knjizi su zabilježeni i brojni sitni detalji Skansijevog života i karijere, prebogate karijere čovjeka koji je živio Split, a Split je zaista volio i još uvijek voli njega. Skansi nas je napustio 2022. godine. Bio je i možda najkarizmatičnija pojava na gripama i legenda košarke, čije će vizionarstvo i dalje odgajati nove generacije. Odgojio me na neki način. Sportske me sigurno odgojio. Kroz to odgajanje sam imao sreću da smo postali prijatelji. I na kraju smo jedan drugo podržavali do samog kraja. Prekrasne dane živjeli zajedno. Vodili smo more, bili smo puno na moru. Volili smo sport, puno pričali o sportu. On je bio dobar čovjek. Znate, kad je neko dobar čovjek sa krasnom familijom iza njega, onda je sve lipo, sve je valcer, bez obzira koliko u nekim momentima bilo teško, bilo sport nosi pobjede i poraze, ali smo to znali lipo preći preko toga, sve sa nekom mjerom, sa enormnim uvažavanjem i fali mi puno. Apsolutno, zaista su predivne uspomene na našeg Peru Skansija. Moram priznati da je on nešto stariji od mene, međutim kad smo se počeli družiti u našem splitskom klubu Olimpijase i tako imali neke zajedničke sportske projekte i slično, moram reći da je zaista jedna osoba od koje sam puno naučio, a što ste rekli, veliki čovjek i posebno duhovit. Na jedan duhovit i jedan slikovit način bi objasnio i u biti i čak i one teške stvari na neki način bi učinio dosta lakše. Pere Skansi, a šta reći o Peri? Puno je toga rečeno o Peri, tako da je suvišno bilo svoje. Ja mogu samo reći da sam kao dite, sa 17 godina ušao u prvu momčad i divio se tim velikanima, a onda sam učio. Hvala Bogu, bili su nam i igrači, i su igrači, i otac, i mater, i sve ono što je trebalo. Tako da su nas uputili u sve tajne sporta, a i života. Tako da tu se ne može više ništa izbjeći za ne pofaliti. Pere je bio, a pogotovo meni je cijenija, drža me i ja mu sam do groba zahvalan, što je kao trener virovao u mene i gurnija me u vatru. Petorka čuvena, naša, iza ove čuvene petorke prije Manovića, Skansija, Pere, Rate i Pruga, je bila ova petorka koja je i dala obol ovoj troslojnoj tituli, a to je Žele, Jerkov, Macura, Duje, Grgin i ja. I Pere nas je gurnija i vjerova u nas i onda mi je samo jednu stvar koju mu uvijek mogu zafaliti je reka, ovo što se mi sve dogovorimo ovdje, na treningu, na sastancima, govori, ja ne mogu davati koševe. I ti si sad play i ti si trener u igri.
I ono što ti zamisliš, ono što ti odradiš, i oni će realizirati. To je to i zato peri kapa do poda. I uvijek je bilo imat ratu, imat peru kraj sebe i imat grašu, imat lovru. To je bila zabava samo takva. Ti, pogotovo s ratom i grašom, to je 5 minuti nisi mogao, a da se ne nasmiješ. A ujedno smo i se odgajali, tako da je to jedna zabava. Imam samo kad smo osvojili majstoricu u Beogradu, onda je bila fešta u hotelu i doktor Teo je bio, ima je, to je jedna baza, samo eto za kraj, jedna baza, doktor je ima suhi kašalj. I doktor da će, neće fešta s nama, doktor Teo Bratanić, da će on ići malo leć ranije. Suhi kašalj ga muči i ovo. I kad smo neko vrijeme prošlo, cijela ekipa je ušla u sobu, kad je Teo zaspa, dobro je ispod uša je smočila lancun, jer kad ima suvi kašalj, mokar lancun će mu najbolje pomoći. Gost u studiju televizije Dalmacije i emisije Dišpet je autor knjige, sportski novinar Tomislav Gabelić. Evo ga, knjiga je u ruci, Tomislav Gabelić u studiju, srdačan pozdrav, dobroveče, dobrodošli. Pozdrav Joke tebi i pozdrav svim gledateljima TV Dalmacije. Ovo je zapravo druga, a čeka nas, kraj priče će biti trilogija, nakon Damira Šolmana, gospon Šolman, Šior Damir. Evo nam i knjige o Petru Skansiju koji nažalost nije dočekao, mi smo dočekali promociju. I ta promocija odisala jednom ponos i zadovoljstvo, s druge strane ipak se stislo srce. Pa emocije onih koji su bili na promociji, a riječ je uglavnom bila o Šerperinim suigračima, prijateljima, poznanicima, članova obitelji, je na neki način bila očekivana da oni budu emotivni, da se prisjete tih nekih starih vremena sa svojim suprugom, ocem, prijateljem, kumom, suigračem, trenerom, izbornikom, već ukoliko je uloga bio, tako da očekivano je bilo da bude dosta emotivno. Dobro, nakon našeg gospodina Šolmana koji je iz Zagreba došao u Split i postao Šior Damir, ostao cijeli život, zavolio Split i naravno tu stekao sve najbolje što je mogao. Evo, Petar Skansi, vizionar staroga kova. Već ste odavno zamislili da ćete raditi priču o Skansi? Pa zamišljena je cijela trilogija odavno, malo nas je poremetila korona koja je eto onemogućila i da se uopće ova knjiga o Šolmanu promovira, to smo odradili onako online jedno popodne iz dvorane košarkaškog kluba Split, jednostavno nije bilo moguće, pa smo sad iskoristili priliku da sa nekakve dvije godine zakašnjenja izađe i ova druga monografija. Vjerujem da će sljedeće godine bi trebala biti povodom 80 godišnjice kluba i treća, o trećom velikom igraču Splita. A zamišljene su kao trilogija iz razloga što je svaka pojedinačna priča o tom ponaosob igraču, ali kad se sve tri uklope, onda je to priča o povijesti košarkaškog kluba Split negdje iz početka 60. godina do tamo negdje sredine 80-ih, dakle u svakoj se pronađe nešto i taj mozaik kad se sklopi u sve tri knjige trebao bi opisati sve ono važno što se događalo u povijesti kluba do pojave one zlatne generacije koja je osvojila tri naslova prvaka Europe. Lakše je kad si bivši košarkaš na bilo kojoj razini, lakše je kad si sportski novinar pa znaš kako napisati. Iako košarka nije bila ta o kojoj ste samo pisali, Dica Zen te priča o vaterpolo klubu Poški malo o plivanju izdana je 2022. od osnutka 1937. Još dvije knjige o turnir četiri kafića koje je ostavio nezamjenjiv trag u Splitu. Ali evo, što je pišući knjige, što vas je najviše dirnulo i što vas je najviše oduševilo kod Skansija? Pa, obzirom da sam krenuo u pisanje tih monografija, kao što sam rekao, trilogije, ja sam imao dojam koliko su to velike osobe, koliko su to veliki sportaši, koliko su trofeja osvojili. Manje više imao sam jasnu sliku o kome radim i što radim. Međutim, kad uđete dublje, kad zagrebete ispod površine, kad svaki detalj pronađete, isječke iz novina, dakle svaki podatak,
Mene je recimo radeći monografiju o Skansiju fasciniralo koliko on dugo trajao i koliko je na toj visokoj razini opstao. Moramo znati da on košarku počeo trenirati slučajno na nagovor profesora Miočinskog, odnosno ucjenu koji ga je ucijenio nekakvom dvojkom iz penjanja uz konop da mora početi trenirati košarku u drugoj polovini 60. godine. Već u drugoj polovini 63. godine on je uveo Split u prvu ligu i igrao za reprezentaciju. Dakle, u tri godine, ne mogu reći krupnim, ali meteorski uspon. Dakle, u te nekakve 1963. godine kad je uveo Split u prvu ligu, do 2003. kad je praktično predzadnji njegov angažman, nakon toga je nešto kratko radio u Krki iz Novog Mesta, dakle, kad je Split osvojio naslov, zadnji naslov prvaka 2003. godine, 40 godina je njegove karijere u kojoj je imao 29 trofeja, medalja, plasmana, uspjeha i finala Kupa prvaka. Dakle, 29 u 40 godina, znači on je trajao na jednom vrhunskom nivou, na jednoj vrhunskoj razini, top evropskoj pa i svjetskoj, skoro 40 godina. Za naše gledatelje jedna i druga knjiga, pa jednog dana i treća u ovoj trilogiji može se pronaći u fan shopu u športskom centru Glip, odnosno u dvorani košarkaškog kluba Split. Još me nešto zanima, to je bila jedna generacija, jedni ljudi koji su bili stalno vječni zafrkanci od jutra do sutra. Rato, Grašo, Skansi, Jerkov, Prug, Macura, to je bila ta priča. Oni nisu stajali sa svojim zafrkancijama. Pa ja bih rekao da im je bilo lako se zafrkavati kada svake godine su osvajali nešto. Trajali su na vrhunskom nivou, bila je, Split je bio centar evropske košarke u to vrijeme s negdje početkom 70. godina, pa tamo osvajanje trostruke krune 77. uz jedan lagani pad koji je nastupio početkom 80. pa sve do one, kažem, trostruke krune koju je osvojio Kukoč, Rađa i ekipa. Ali oni su kroz cijelo to vrijeme većinom igrali za reprezentaciju, osvajali medalje na europskim, svjetskim prvenstvima, na olimpijskim igrama, tako da nije ni čudo da su bili velike zvijezde, da su bili voljeni i da su oni u tom i takvom okruženju funkcionirali sjajno, zezali se, prijateljevali. Kad vas dočeka na željezničkom kolodvoru nakon prvog naslova prvaka 10.000 ljudi i nosi vas na rukama, onda teško je to s bilo čim usporediti. No, naši gledatelji moraju znati da je još teži put bio izbiti iz glave Splitu da je košarka zapravo ženski sport. Pa to je bila prva velika prepreka. Naime, u jednoj i u drugoj knjizi postoje fotodokumentacija terena gdje se igrala košarka. To su bili otvoreni tereni, jedan u Spinutu, tamo prema bazenu Mornara, drugi je bio na dole gdje je kod Banovine na Sustipanu. I košarka bio definitivno samo ženski sport. Ljudi mi na putu prema bazenima, na putu prema vaterpolu bi zastali i pogledali malo ženske, više su gledali ženske nego što ih i košarka zanimala, naravno. I onda pojavom Branka Radovića, koji je u stvari utemeljitelj splitske košarke, počeli su trenirati muški, pa je bilo svakakvog dobacivanja i svega, no vrlo brzo je to preraslo u ljubav, obožavanje i košarka je definitivno uz Hajduk jedan od najpopularnijih sportova u Splitu, barem je bio. Da, ovo je jedna zaista stara fotografija, antologijska na početku knjige. Koje da, to je fotografija iz Tel Aviva kad je Jugoplastika otišla na prvo finale Kupa prvaka. To su legendarni igrači te prve generacije. I tako jedna spontana fotografija koja je meni jako draga, kao i ova u knjizi o Skansiju, isto tako naslovna, legendarna petorka s te utakmice. Što knjiga sve sadrži? Ima dosta poglavlja, dosta ilustracija? Jedna i druga su rađene na način da praktično kronološki prate život jednog i drugog košarkaškog velikana. Dakle, od samog rođenja pa i prije porijekla obitelji, da, to je ta antologijska fotografija, povijesna petorka Jugoplastike koja je igrala to finale Kupa prvaka. Dakle, zanimljive stvari iz nekakvog djetinjstva, porijekla, obitelji,
Recimo, Perin otac je zavjetovao Perinu mamu da mu da ime Petar po njemu, što je u Dalmaciji praktično vrlo rijetko ili to se praktično ne događa. Obično se daje najstarijem sinu ime po djedu, pa tako u toj lozi uvijek nose svi ista imena. Međutim, on je bio pomorski kapetan koji je za vrijeme rata bio zarobljen i trebao je voziti demobiliziranu talijansku vojsku nakon kapitulacije. Supruga je bila trudna, oni su ga poslali u Italiju da vozi 300 vojnika, vjerovao da se nikad neće živ vratiti, da će ga ubiti tamo u Italiji. Međutim, eto, sretan se vratio. Perina mama Marija je željela da se promijeni taj njegov naum, međutim, on nije htio, rekao, ako sam rekao da će biti Petar, bit će Petar. I tako je bio Petar, a dobio još ime i Ratko i Zdravko, eto, tako da ima usput uspomenu i na rat da bude zdrav. Koliko god hoćeš imena. Dobro, spremamo treću knjigu, to je kao mala tajna. Pa ja ne bih otkrivao kome je riječ, ali lako će to prepoznati. Prepoznat će to gledatelji o kome još nije izašla knjiga, a ko je jedan veliki igrač iz povijesti. Kažem, sljedeće godine 80 godina košarkaškog kluba Split, oni će to obilježavati na različite načine, nije red da ja sad o tome govorim. Znam neke detalje, ne znam sve. Ta knjiga bi trebala biti jedan od poklona neslužbeno najvećem klubu 20. stoljeća za njegov 80. rođendan. Da, s tim da taj kao ni gospodin Šulman, ni taj igrač nije rodom iz Splita. Eto, to ćemo Pa recimo da nije. Evo, Tomislav Gabelić je novinar 24 sata. Malo ćemo i o nogometu, ako nemate bez tog ne ide. Protiv. Hajduk je odigrao protiv Osijeka neodlučeno u Osijeku, slijedi derbi protiv Dinama i evo, to je možda čak i jedna mala ključna utakmica ovog jesenskog prvenstva. Pa kad je Hajduk u pitanju, sve su utakmice ključne. Ono što je meni drago u ovoj sezoni, za razliku od prošle sezone, kad se euforija pumpala preko svake mjere i jednostavno to je na kraju završilo loše. Ove godine čini mi se i da ljudi u klubu i treneri i igrači čvrsto stoje na balunu, nema nikakve euforije. Kad se pobjeđivalo u serijama, kad se bježalo 70 bodova najbližim konkurentima, nije se hvalilo na sva zvona. Sad u zadnje tri utakmice Hajduk je upisao praktično dva remija, jedan poraz, uzeo je dva boda od mogući 9. Nema nikakve depresije, ne zvone zvona za alarm, nema uzbune nikakve. Jednostavno, čini mi se da su svi naučili tu lekciju od prošle godine, da novo vodstvo kluba i novi trener i ovi igrači koji su prošli to iskustvo od prošle godine sada čvrsto stoje na zemlji i čekaju svaku sljedeću utakmicu i nadaju se najbolje. A ono što gledamo u ovom tjednu koji prethodi derbiju, ni Dinamo ne blista. Oni imaju i evropsku utakmicu, vrlo važnu ispred njih. Imaju nekoliko ozlijeđenih igrača, tako da Hajduk u tu utakmicu ulazi sa prednošću, ulazi kao blagi favorit, a što će biti u nedjelju, to ćemo vidjeti. Kako ste pošto novinari dočekuju i ispraćaju trenere, to im je posao, kako ste doživjeli Gennara Gattuza svo ovo vrijeme? Pa ja, kako bih rekao, nekakav pristojan običaj da svakoga se dočeka ga se s dobrodošlicom, da mu se da nekako vrijeme da radi sve, ali ne znam, na mene je on ostavio jedan strašno, strašno pozitivan dojam. Bio sam na pripremama u Sloveniji, kad je god moguće pogleda se neki trening, utakmice, presice, pa u razgovorima s igračima, kako službenima, neslužbenima. Vidite da on jednostavno, da je to čovjek koji je unio sebe 100% unutra, da jednostavno svaki trenutak živi za tu momčad, da se daje 100% i da to rezultira sa jednom atmosferom koja je jako dobra u slačionici, gdje on drži tu atmosferu, drži momčad u pozitivnom duhu i jednostavno ja ne mogu reći da imam neke zamjerke, bilo što na njegov račun. Možda bi ja nešto drugačije stavio nekog drugog igrača, nešto više kombinirao, koristio. Međutim, niko nema dobre informacije i kvalitetne, najpreciznije informacije u kakvoj je ko formi, osim njega. I jednostavno, dok ga ide ovakav rezultat, dok funkcionira klub, dok je na čelu ljestvice
suvišno je govoriti bilo kakvoj mani trenera ili bilo koga, jednostavno treba im dati podršku, pa dok budu izgurali, izgurat će. A mi ćemo izgurati treću knjigu, sigurno do proslave 80 godina košarkaškog kluba Split. Tomislav Gabelić, novinar 24 sata, bio gost u našem studiju. Mi ćemo prije nastavka priče o nogometu pogledati još jedan prilog. Tomislave, hvala. Hvala vama i pozdrav svim gledateljima TV Dalmacije. Eto, pogledamo prilog zajedno. Hrvatski dizački savez prigodnom je svečanošću proslavio 75 godina postojanja, a na istoj svečanosti klub dizača Utega Split proslavio je 60 godina od svog osnutka. Dvorana ispunjena do posljednjeg mjesta, puno nagrađenih i čestitara. Dizači su prvu zlatnu medalju u pojedinačnoj konkurenciji donijeli sa olimpijskih igara u Sidniju, onu Nikole Pešalova. Opstali svih ovih godina u teškim uvjetima života i rada. Splitski klub pak dao je sjajna imena koji su proslavili hrvatski sport i hrvatsko dizanje. Amar Musić jedan je od najtrofejnijih hrvatskih dizača. Evo, jedna lijepa proslava, jedan lijepa večer. Pa je, drago mi je bilo vidjeti sve moje drage prijatelje, drage goste u ovoliko velikom broju, da su se skupili, da su došli da skupa s nama uveličaju, jeli, ovu manifestaciju. Bilo je tu dosta zahtjevna organizacija, jel? Gdje smo ja i predsjednik se već pripremali 2-3 mjeseca sigurno, znali smo što nas čeka. I mislim da će na kraju biti svi zadovoljni, da nismo nikoga izostavili i da ljudi idu u kući zadovoljni. Hoće li dizanje imati svoj progres u budućnosti? Kakva nam je prognoza? Pa ja se tome iskreno i nadam da hoće, jer da znam da neće, ne bi bio ovdje gdje jesam. Imamo jako dobrih mladih talenata, što u muškoj, što u ženskoj konkurenciji, pa vidit ćemo dokle će i dogurati i što budućnost nosi. Ali ja se nadam da bi mogli probiti tada neku granicu. Od dizača, izbornika pa do predsjednika. Niste baš proveli 75 godina u dizanju, ali skoro. Pa 2/3. Evo, 50 godina će biti na proliče da sam u dizanju Utega. Znači 10 godina, 10 i pol manje nego što je klub ima i 25 godina od saveza. Evo. Lijepo ste danas to obilježili. Pa evo, trudili smo se malo nagraditi sve sadašnje dizače, bivše dizače, trenere, djelatnike, naše prijatelje, sponzore i tako. Pa ja se nadam da će biti još rezultata, pogotovo u mlađim uzrasnim kategorijama. Imamo 3 kluba, moram naglasiti, Vukovar, Dražice i Zadar koji rade sa mladima. Prošle godine smo imali prvu curu koja je osvojila medalju iz Dražica, malu Kijaru Reljac i Tanju Turukalo iz Vukovara. Oni rade izvrsno sa mladima i nadam se da će tako nastaviti u budućnosti i da će sigurno biti još dobrih rezultata. Za seniorske je već teško tvrditi jer je za to potrebno puno više novca, a nažalost u ovakvim sportovima kao što je dizanje Utega nema baš previše novca. Milan Kordić, dizačka legenda Vukovara, evo, 75 godina saveza, a vi još uvijek ste vjerni dizanju i odgajate mlade dizače u Vukovaru. A šta ću, evo, ja sam počeo dizanje Utega 1966. u osnovnom razredu osnovne škole i bio sam dobar natjecatelj, na kraju poslije sam nastavio biti trener, nadam se dobar, to što pokazuju rezultati. Moje mlade natjecateljice i natjecatelji osvajaju medalje na domaćim državnim natjecanjima, obaraju državne rekorde. Na listi državnih rekorda za mlađe uzraste većina je članova i članica iz Vukovara. Dobro, imamo li mladih nada? Do sad ste imali dobre rezultate. Pa imamo. Već smo mi dokazali, naša Tanja Turukalo je na prošlogodišnjem Evropskom prvenstvu za uzrast do 15 godina osvojila srebro i 2 bronce, što je veliki uspjeh za naš mali klub. Neumorni ste, dokle mislite još biti na... Pa dok zdravlje služi, a vukovarsku djecu treba učiti za Utega, tako da dok zdravlje služi, ja sam tu. Koliko ima djece sad u klubu? U klubu ima 20 koji redovno treniraju i još 10-15 koji povremeno, tako da poslamo se na mlade snage. Djeca treniraju kad mogu, kad ne mogu idu u školu i tako. Hvala vam što ste došli i pozdrav. Hvala. Iz perspektive jednog starog dizača, kako izgleda sad ova proslava i kako se osjećate? Koje dane najviše pamtite sa najviše veselja?
Pa moram reći da sam isto tako prepun emocija i uspomena. Ja sam praćio u klubu dizača Utega od 83. godine i dizanje i moj način života bio. Tako da je lijepo vidjeti sve ove ljude, sve ove generacije koje su prošle kroz klub dizača Utega, kroz sve ove godine, praćio i zadnjih u mom periodu 40 godina, a praćio 60 godina od postanja kluba. Tako da, da se zaista osjećam uzbuđeno, sretno, zadovoljno što mogu vidjeti ponovo sve te ljude na jednom mjestu ovdje na Gripama. Ali zapravo nikako da otiđete iz dvorane, još vas viđamo kako trenirate. Pa moram priznati, to je ono što kažem, da je iznad utega način života, evo, da se malo i pohvalim, da sam ove godine čak nastupio i na svjetskom veteranskom prvenstvu. Kako je bilo? Nakon 24 godine, bilo je lijepo sjetiti se nekih starih dobrih vremena, vidjeti neke ljude isto tako koji su davno prije nastupali, tako da kažem, dizanje dio mene, mog života, oblikovalo me. I jednostavno često puta volim reći taj stil života u sportu kad se prenese i u svoj privatni život, onda čovjek zaista može biti ostvaren i u drugim područjima, ne samo u sportu. Hvala vam puno. Hvala i vama. Naša sljedeća tema je nogometna, a gost u studiju je Siniša Jalić, nogometni trener. Srdačan pozdrav. Dobro večer Mornaru. Dobro večer. Mornaru iz Kaštel Gomilice. Je. Evo ga, trener u Goška već 4 godine. Gošk nam, nogometni klub Gošk iz Kaštel Gomilice ove godine nam slavi 100 godina. 100 godina. To je osnovanje 24. kao Gomilički omladinski športski klub. Da. 4 godine. Ono što nas zanima je kako ste, kako momčad? Pa dobro, imam jednu momčad mladih igrača, među tri najmlađe smo momčadi u ligi. Liga je od Zadra do Dubrovnika, gdje je i Zadar, Zagora, Sloga, Mravinačka, Uskok, Vitez, ti klubovi od Zadra do Dubrovnika. Mlada momčad, zadovoljstvo radi s njima, ljubav, odličnu upravu koja ljudi vrijednih koji su stalno oko kluba i trude se da u ovim vremenima izgledaju dobro, ulažu u infrastrukturu, naravno uz pomoć grada Kaštela i svih ljudi dobre volje. Dobro, 4 godine ste tamo, znači da vam je dobro? Pa interesantno je da svakdje di dođem zadrži se malo duže, a to nije običaj za nogometne trenere. Nije to planirano, tako je ispalo, ušli smo u veći rang, ostao sam godinu, dvi, tri, vuku me u stvari ti mladi ljudi koji dolaze svakodnevno na trening bez obzira na svoje obveze, jer uglavnom mi rade i studiraju. Jer? Da, kao trener vratit ćemo se na Hajduka u finišu razgovora i najaviti derbi. Kao trener bili ste u Hajduka 17 godina u svim kategorijama, zatim Cibalija, Solin, Zadar, Mosor, Mravince, Dugopolje. Uvodili ste klubove iz četvrte u treću, pa iz treće u drugu, pa iz druge u prvu. Mislim da je Zadar bio iz druge u prvu ligu. To je jedan mali kuriozitet za vas kao trenera. Pa upravo tako. Eto, u sportu je uvijek više onih, ajmo reći, loših trenutaka kad ste dugo u sportu. Ja sam imao tu sreću da sam imao više ovih veselih trenutaka. Pa tako sam sa Goškom ušao u veći rang, sa Slogom sam ušao u veći rang, s Junakom i Sinja sam ušao u drugu ligu i sa Zadrom u prvu ligu. To me je, taj pečat moj trenerski mi je da Hajduk u biti. Hajduk me odgojio, Hajduk mi je da putokaz, ima sam odlične trenere od kojih sam mogao učit. To mi je bilo veliko bogatstvo u tih 17 godina u Hajduku. Znači, Hajduk me odgojio, Hajduk me napravio trenerom i Hajduk je moj klub.
Da, mlađe kategorije, pamtimo, dosta je bilo rada s juniorima, ali i kao pomoćnik ste bili Nadoveza, Čiro. Bija sam 4 puta pomoćnik Kataliniću, Matkoviću, Katalinić. Čiri, Nadovezi. Bija sam pomoćnik u par navrata, to vam je ono kad ste u klubu, radite taj posao najbliže prvoj momčadi i onda vas stave za pomoćnog trenera. Kao jednog odanog vojnika. Možda je taj put mogao biti drugačije da sam možda razmišljao više o sebi. Dobro, postoji neka žal što niste kao prvi trener Hajduka imali neku svoju priču u nekom dugom procesu? Pa u svakom slučaju mislim da sam tu priliku i zaslužio za vrijeme rada u Hajduku. Ali splet okolnosti, uvijek se gasi požar s nekim zvučnijim imenom, uvijek ima neko prednost i tako. Kod nas se malo gleda neke druge stvari možda, ali nije mi žao što sam bio i tim ljudima pomoćni trener, bio sam korektan, odradio sam ono što su njihove ideje, zamisli, jer je to u biti funkcija kad ste pomoćni trener. Nije da vodite vi glavnu riječ, da vi možete reći što imate vi, odraditi neke zadatke što vam da glavni trener i nje provesti njegove ideje. I to je uglavnom to, jer je on doveden da klub, ekipu zbliži i dovede do nekog rezultata. Malo me podsjećate na priču sa Marinom Kovačićem, koji također nikad nije dobio zapravo priliku da vodi Hajduka. No sad to nije tema, nego me zanima koji od ova 4 trenera, Matković, Katalinić, Čiro, Blažević, Nadoveza, na vas ostavio najveći dojam? U svakom pogledu. Pa mogu reći da svi oni imaju svoju neku žicu i jednu vrijednost svoju. U svakom slučaju, šta ja znam od Katalinića, koji čovjek sa puno iskustva i uvijek nekom žicom. Osjećajem šta treba učiniti u određenom trenutku u utakmici, od Čire koji ima svoj način i Bog mu da pokoj, jel? On je trener koji je motivira ekipu, koji je... Više je bio motivator nego znalac. Pa slušajte, ne može se reći za čovjeka da nije znalac, koji je treći sa reprezentacijom, koji je vodio ta velika imena, to treba voditi znalac u svakom slučaju. A reka bi ovako, na primjer, Nadoveza je vrlo jedan inteligentan trener bio, koji je isto tako na osnovu svog igračkog i trenerskog iskustva isto ima velike rezultate i u Hajduku. A Matković me, mogu reći, najviše naučio što se radi u omladinskoj školi, na koji način. Mislim da je to jedan trener koji je toliko traga ostavio na puno igrača koji su postali veliki igrači. Puno je tu imena od Mornara, Rapajića, Tonča, Martića, Harija, Vukasa. Još puno tih da i ne bi sad nabraja i zaboravio, ali mislim način i metodika rada. Kad sam ja došao u Hajduka, ja sam mislio, pošto sam bio u omladinskoj školi Hajduka 7-8 godina, ja sam mislio da ja sve znam, još sam završio fakultet i trenersku školu i sve. I kad sam vidio kako čovjek radi i na koji način radi, mogao sam samo učiti od njega. Vidio sam da ja tek počinjem, da ne znam ništa. I mogu reći da me puno naučio i da je ostavio veliki trag na mene. Da. Vratimo se mi malo u Gomilicu. Znači, Goški je treće ligaš, zapravo to je treća hrvatska nogometna liga. Imamo mladu momčad koja je, uvijek treba s njima dodatno i više raditi. Proslavit će se 100 godina na pravi način, ako se već nije proslavilo. U svakom slučaju, kakvi imate cilj sada u sezonu? Imate, napadate veći rang i uopće može li Gošk se nositi sa drugom ligom? Pa mislim da cilj je kluba da imamo jednu stabilnost, da smo u ovoj ligi kojoj jesmo, da tu profiliramo šta više mladih igrača. Interesantna je stvar da smo mi kroz par utakmica imali 7 igrača koji su ponikli u Gošku. Jel? Gošk ima oko 300 djece, što nije za zanemariti. Jel? Mislim da radi jedno 10 trenera u omladinskoj školi, to poznata imena poput bivših igrača Hajduka, Tomislava Bušića, Gorana Jozinovića, poznatih igrača ovih terena, Duje Vučemilovića, Tonija Peze. Puno je tu
trenera koji su igrali nogomet, koji su se našli tu s jednom mladom ekipom uprave u Goška i nastavljaju jednu lipu priču što se tiče kluba. Jeste vi zadovoljni sa svojim statusom i je li bi recimo voljeli za sebe još neki angažman koji se ne tiče nekog niželigaškog kluba, kad bi se pružio? Odlazak vani ili neki prvoligaš u Hrvatskoj ili... Pa, znate šta, čovjek bez ambicije ne treba ni biti u sportu. Jel? Ja imam ambiciju, ali gledam da i dok imam energiju na treningu veću od igrača, ja ću raditi nogomet. Meni je to ljubav, ja sam vjerojatno neki mali fanatik i ne bojim se nikakvih izazova. U svakom slučaju bi prihvatio ja neki angažman da je on ozbiljan. Jel? U našim novim okolnostima vrlo su male razlike je li radite u klubu treće lige jug ili druge lige, ili to su vrlo male razlike što se tiče neke ozbiljnosti. Jel? Možda igrači su profesionalni jer ne rade, jer ne studiraju, još misle da će od tog nogometa nešto više napraviti. I zašto ne neki izazov, ambicija, da pa će, ja se osjećam dobro i kažem dok imam energiju već od igrača na treningu radit ću sigurno u nogometu. Ajmo malo o Hajduku, 2-2 protiv Osijeka, je li to dobar rezultat ili nije? Pa obzirom da i Dinamo odigra remis sa Rijekom, mislim da je rezultat ok i da otvara Hajduku mogućnost bježanja sad na 7 bodova poslije ove pobjede u nedjelju. I prilika da se u ovom dijelu prvenstva odvojimo malo od pratitelja, od Dinama i Rijeke. I imamo još dvije utakmice s Dinamom poslije ove. I kako budemo... Kako sijali, sijali, tako ćemo žeti. Utakmice u nedjelju, Hajduk Dinamo, pitali smo i Tomislava, kolegu Gabrilića. On kaže da je Hajduk u blagoj prednosti, bez obzira na sve što u posljednje tri utakmice nije ostvario veliki bodovni učinak. Što vi mislite? Pa ja mislim da je Hajduk i zadnjih 20 minuta i u Osijeku mogao dobiti utakmicu. Da se utakmica odvijala u tom smjeru. Da je Osijek igra s puno energije i u psihološkom dobrom momentu, tražili su gol, bili su agresivni, imali su dobru atmosferu na prekrasnom stadionu. I Hajduk je na kraju odigrao 2-2, s tim da moj dojam je da u zadnjih 20 minuta je Hajduk imao bolju energiju, da su oni malo izdušili i da su, nisu mogli odigrati svi 90 minuta u tako visokom presingu. Hajduk ima po meni ne samo blagu, derbi je derbi. Derbi može završiti bilo kako. Tu nema prognoza i prognozera, drugo je što mi volimo. Jel? Ali mislim da Hajduk ima malo veću prednost u ovom derbiju. Dinamo sutra igra s Borussijom Dortmund. Koliko god oni u subotu želili dobiti utakmicu, oni će se potrošiti sutra. A taj kadar se smanjio obzirom na ozljede, obzirom na neke, nažalost, stvari koje se dešavaju u nogometu. To je ozljeda Sučića, nešto i Mišić i Ademi, i oni osjećaju neke lakše ozljede i tako. I oni će se sutra sigurno, a namučila ih je Rijeka, i sigurno će se umoriti i isprazniti psihološki. Ne igra svaku utakmicu samo taktika koju je postavio trener. Dosta, to smo vidjeli na ovoj utakmici Rijeka-Dinamo. Po meni Dinamo, Rijeka ima potentnu momčad, a Dinamo ima kvalitetniju momčad. Ali Rijeka se postavila na jedan način dobrog garda psihološkog. Dinamo, vjerojatno pojedini igrači koji nemaju još toliko iskustva, imaju kvalitete, vjerojatno su očekivali da će nešto doći samo od sebe. Pocijenili su malo Rijeku, više se nisu mogli vratiti i Rijeka je trebala dobiti. Zapravo rezultat koji Hajduku najviše odgovara. U svakom slučaju, kad se gube dva boda od direktnih konkurenata, najbolje je da igraju neriješeno. Bolje nego da jedan dobije. Dobro, za kraj, reprezentacija, Hrvatska vrlo uspješna posljednjih godina. Ima li po vama igrača kojima treba reći hvala i doviđenja?
Jer kao, bio je Milivoj Bejić prije neko vrijeme u emisiji i on je imao karijeru do tad i tad. Ovi hrvatski nogometaši neki nemaju kraj karijere svoje. Pa onaj koji još tako dobro igra, ne treba imati kraj, on treba reći hvala i doviđenja kad dođe za to vrijeme. Ali ja još ne vidim igrača u reprezentaciji. U reprezentaciji koji igra kao Luka Modrić. Znači, vidim perspektivu u jednom malom Baturini koji je sjajan igrač i koji sigurno će imati jednu izvanrednu karijeru. Vidim u svim tim novim generacijama kvalitet i igrače koji dolaze, a ne vidim još neke igrače kojima bi se Hrvatska je premala da bi se mi zahvaljivali jednom Modriću koji još odigra i 90 minuta za Real Madrid. Znači, to je razina jedna malo veća koja nije jednostavna, a nije da Modrić sjedi u Realu stalno na klupi i njih trener isto dozira od utakmice. Tako je. On ima važnu rolu. Ja. Siniša Jalić, trener Goška iz Kaštel Gomilice, bio je gost u našoj emisiji Dišpet u programu televizije Dalmacija. Siniša, hvala. U naš studio stiže drugi Siniša nakon jednog krasnog priloga o kratkog i krasnog o školskom šahu. Vi ste profesor u školi pa znate koliko je za djecu važna tjelovježba, pa čak i ako igraš šah. Dakle, Siniša Vitez koji nam dolazi iz Solina, uvijek dragi gost, a vama Siniša Jaliću zahvaljujem na ovom sudjelovanju u studiju. Hvala. A prije nego što nam Siniša sjedne u studiju, kao što smo rekli, kratki prilog školski šah. Prošlog je tjedna u dvorani Doma Hrvatske vojske u Lori održano županijsko školsko natjecanje u šahu u konkurenciji osnovnih škola za dječake i djevojčice te srednjih škola za muškarce. Natjecanje je organizirao Županijski savez školskog sporta Splitsko-dalmatinske županije u suradnji sa Šahovskim savezom županije Splitsko-dalmatinske. Nazočnoj djeci, predstavnicima škola iz naše županije, njihovim profesorima, voditeljima, pozdravnom riječu obratili su se predsjednik Šahovskog saveza županije Božo Mišković te predsjednik Županijskog saveza školskog sporta Zdravko Omrčen, koji je i otvorio natjecanje. Nastupilo je ukupno 106 učenika iz 15 osnovnih i 6 srednjih škola sa svih krajeva naše županije. Najuspješnije su bile splitske škole koje su svim konkurencijama osvojile prva mjesta. Evo ekipni poredak škola, dakle, osnovne škole dječaci, prvo mjesto Pujanke, drugo mjesto Kraljica Jelena Solina, treće Filipa Lukasa Kašter Stari. Osnovne škole djevojčice, Mejaši prvi, Strožanac drugi, osnovna škola Kraljice Jelene Solin treći. Za muškarce iz srednje škole, prva je bila treća gimnazija iz Splita, drugo mjesto Prirodoslovna škola Split i treće mjesto gimnazija doktora Mate Ujevića iz Imotskog. Prve dvije ekipe iz svake konkurencije plasirale su se na državno natjecanje u šahu koje će se održati u Zagrebu u dva termina, od 9. do 11. prosinca za osnovne škole te od 11. do 13. prosinca ove godine za srednje škole. Ranije su se na završnicu državnog prvenstva plasirale i dvije srednje škole u konkurenciji djevojaka, peta gimnazija kao prva i treća gimnazija kao druga, koje su plasman osigurale na gradskom natjecanje ujedno županijskog ranga u ovoj konkurenciji. Svim osvajačima prva tri mjesta organizator je dodijelio prigodne medalje i plakete, a za sve sudionike osiguran prijevoz i topli obrok na natjecanje. Zadnjih desetak minuta naše emisije Dišpet uživo u programu televizije Dalmacije, gospodin Siniša Vitez. Srdačan pozdrav, uvijek vas je drago vidjeti u studiju, ne mijenjate se, ne starite i sve ste agilniji i za sport spremniji. Prije svega da vas pozdravim, dobro večer vama i vašim gledateljima. Hvala na komplimentu, ali mogu da uzvratim na isti način. Hvala vam lijepa. Evo sad kad smo se iskomentirali, možemo malo na posao. Da. Imali smo jučer u Solinu jednu proslavu 30 godina od osnutka tenis kluba Split. Izvolite, ispričajte nam tu priču.
Pa evo ovako, sinoć je to bila jedna, ja bih rekao, krasna fešta. Svečana sjednica 30 godina teniskog kluba Dalmacija Cement iz Solina. Fešta je bila u prostorima Resident hotela. I imam osjećaj da nema ni desetak godina da je to bilo, a prošlo je već 30 godina. Pogotovo treba istaknuti da je klub osnovan i formiran 94. godine, znači u vrijeme ratnog vihora, kada de facto na prostorima Republike Hrvatske nismo ni imali skoro pa malo i ništa sporta, a eto mi smo snašli, ja bih rekao, one unutarnje snage da oformimo novi klub koji će, ja se nadam, puno godina trajati, da objedini mladost prije svega Solina, dijelom Kaštela, a isto tako i dijelom Splita kada je u pitanju teniski sport. Što se to sve dogodilo u 30 godina? Mislim da se jako ponosite nekim teniskim imenima. Pa, dogodilo se puno toga. Ja bih rekao prvo da smo uradili puno, uprava kluba je uradila puno po pitanju infrastrukture. Napravilo se sedam terena sa kompletnim teniskim domom. 94. godine sam doveo u Solin kao trenerski kadar Željenu Čagalj i njenog supruga. I oni su prvi treneri koji su došli od prvog dana i evo do dana današnjega su tu. Željana je inače nedavno i dobila nagradu u noći hrvatskog tenisa kao istaknuta trenerica za dugogodišnji sportski i stručni rad. Bila je izbornica, bila je reprezentativka, jedno izuzetno veliko ime u okviru teniskog sporta. Što se tiče solinskih igrača Dalmacije Cementa, mogu kazati da je 10-11 igrača i igračica obuklo dres reprezentacije Hrvatske. Od mlađih dobnih kategorija pa nadalje. Ono što je vrijedno istaknuti da smo imali 14 igrača i igračica koji su dobili američke stipendije i studirali su u Americi. Ono što je vrlo bitno istaknuti da smo podigli uopće kulturu sporta i bavljenja sporta, pogotovo među djecom, jer smo počeli, zahvaljujući solinskim školama, uključivati djecu od prvog razreda osnovne škole ili čak u zadnje vrijeme i radimo sa djecom predškolskog odgoja. Imamo izvanrednu suradnju sa školama Kraljicom Jelenom, osnovnom školom Zvonimir, osnovnom školom Vjekoslav Parać, osnovnom školom Donovre Katić. Sa ravnateljima mogu istaknuti izvanrednu suradnju. Najavili ste jučer na svečanosti da imate plan malo proširiti gabarite teniskog doma, još malo sadržaja, infrastruktura je u pitanju. Pa ja bih rekao, na području Republike Hrvatske mi dosta zaostajemo za mnogim zemljama u Europi kada je u pitanju sportska infrastruktura. Ja bih rekao isto tako da je Solin kao mali gradić, da je tu na određen način deficitaran. Kod mene osobno i kod mojih suradnika i dalje planti, ja bih rekao, neka vatra, izazov da proširimo. Zašto? U ovom trenutku mi nemamo na raspolaganju ni jednog, tako reći, slobodnog sata kada je u pitanju korištenje sportskih terena, prije svega teniskih terena. Imamo vrlo veliki fundus igrača, imamo veliku školu tenisa, imamo ligu za rekreativce, tako da u Solinu ćete vrlo teško dobiti slobodan termin.
i teniski klub se razvija u tom pravcu da mu je nužno neophodna novi sadržaj, odnosno novi tereni. Mi imamo ideju da idemo sa nekoliko novih terena, sa tenis domom i sa normalno proširenje kapaciteta kada su u pitanju svlačionice i sve ostalo. Evo, pošto ste dugo vezani zapravo i u streljaštvo i streljački klub Dalmacija Cement, bilo je nedavno jedno natjecanje, je li je uspješno završeno i kakvi su rezultati, na kojoj to razini bilo? Slušajte, kad je u pitanju streljaštvo, to je danas daleko najorganizovaniji i daleko najbolji klub u Hrvatskoj. Ja i moji suradnici svakodnevno radimo ono što se kaže 24 sata. Solin je već se profilirao sa svojim međunarodnim turnirom na evropskoj i pa čak i na svjetskoj sceni. Imali smo ove godine iz dalekih krajeva od Indije, Indonezije, od Izraela i 11 zemalja. Preko 300 bilo sportaša i sportašica. Tako, kad je u pitanju taj sport, odnosno streljaštvo, onda je Solin od nekad malog provincijskog kluba došao je sada na svjetske margine, ono što se kaže. Zapravo, brojni su sportaši potekli i sportašice iz vašeg kluba, a ono što mene najviše zanima, jeste se vi umorili što kao trener, što kao izbornik, što kao direktor, što kao organizator, što kao tenis, što kao streljaštvo? Pa to me mnogi ljudi pitaju, kao što me vi pitate, pa imaš godine za penziju, ćeš ići u penziju. Međutim, ja moram kazati da čovjek, ako se istinski bavi sportom, mora imati emocije. Da morate u tome uživati. Prema tome, ja dolazim ujutro 7:15 u klub, ali ja uopće nemam osjećaj da ja radim. Jer meni je to... Sve teče glatko. Sve to je užitak. Znači, morate uživati u nekom svom poslu. I onda kada uživate u tome, onda vidite mnoge stvari što drugi ne vide. Ali normalno je da morate i biti na određeni način svojim znanjem, iskustvom, da morate biti vođa, jeste to što jeste. Puno ste toga nabrojili, ali to nosi i ogroman rad, nosi i odgovornost. A i morate neke stvari prenijeti na svoje suradnike, jer nikada čovjek ne može sam ako nema dobar tim ljudi, ako nema ekipu. Ja, na sreću, eto, znao sam birati ne samo sportaše, nego sam znao birati dobrim dijelom suradnike u upravi kluba. Dobro, samo ja bih vas molio za sljedeći put da nas obavijestite, kad to bude natjecanje, da naša kamera također bude u Solinu, u streljačkoj dvorani, da napravimo prilog, jer to zapravo zaslužujete. Polako nam se bliže zadnje sekunde, vaša završna riječ. Evo, moja završna riječ da će Solin ići u sportskom smislu dalje, pogotovo zato što ima i na čelu grada, ima ljude na kraju kraja koji su bili sportaši, doduše iz nogometa, ali i po toj liniji se dobro znajemo. Naš gradonačelnik, gospodin Dalibor Ninčević, i neki dan smo razgovarali, podržavat će još značajnije sport općenito u gradu Solinu, a isto tako i predsjednik gradskog vijeća, gospodin Perko. Kad imate ljude koji je razumiju kad je nešto pričate, onda... Nešto pitate. To uvijek treba. Uvijek treba pitati. Jer oni, ako ih ne pitate, onda oni misle da vam ništa i ne treba. Prema tome, to je normalno da pitate. Začinili ste emisiju. Hvala vam, gospodin Siniša Vitez, kao jedan od onih koji je zaslužan za velike uspjehe sporta u Solinu. Tu je i judo klub Solin također, nogometni klub Solin, velike i duge tradicije itd. Mi se opet vidimo u dvorani, nadam se, s kamerom na ramenu. Vama hvala na gostovanju. Hvala i vama na pozivu. I hvala našim gledateljima televizije Dalmacija, emisiji Dišpet, što su još jednom pratili našu emisiju. Mi smo s vama opet za 7 dana, a do tada, do gledanja.